prije klipa želim samo da vam kažem nešto, a to je, brate, da je ovaj klip ludnica, znači, bukvalno, ja sam se ismio dok sam ga editovao, a kamoli vi koji ćete da gledate. I, brate, još nešto, ono, brate, što sam govorio malo, znači, to ću u sljedećem klipu da smanjim. I ništa, youtuberi, idemo 400 plus lajkova za ovaj klip, znam da to možemo. I eto, brate, ništa, uživajte u klipu i pozdrav. I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, znači, imamo ovdje, sada biramo koje ćemo mi motore zapravo da uzmijemo i... Jel je Beno, nisam kupio onaj demonski, ovaj novi motor, ali nema veze, evo uzet ćemo ovaj, znači uzet ćemo krosericu, tako da youtuberi, ajde da vidimo na što će ovo da liči. Ok, brate, znači evo nas, krećemo i nemoj gdje da sam failio ili da sam pao, brate, znači ne vjerujem. Ok, brate, znači da objasnim jednu stvar, kao što vidite pao sam, ali... Ja, brate, ako nisam poginuo, znači to se ne važi, tako da ajde da ja ne serim, da ja odmah ovo probam, kako se neće važiti. Okej, brate, da vam pokažem zapravo na šta ovo liči, ovdje mi je tastatura, tako da, vidite, znači ovo ne liči ni na šta, ali ni na šta. Okej, brate, ja sam spreman, mislim ono... O, hebe. Aj, nema vode, zaboravio. Dobro je ovo. Okej, brate, ajmo, znači, da sad probamo ponovo, znači ne smijemo failet, kao što vidite uzeo sam trku sa nekim preprekama, bože sačuvaj, i traži se vode, brate, znate koliko ja nisam budala uzeo vode, tako da youtuberi, ovdje ćemo se parkirati, ja odo povodu. Okej, brate, pošto ja vidim da možda ovo se moglo i da oduži, znači ja sam sebi obezbijedio kanister. Znači kanister, tako da kanister je siguran, ovako da ja idem svaki čas po vodu, ne da se to meni. Okej, brate, nastavljamo ovdje gdje smo i stali i, brate, kao što vidite, ja sam baš uzeo neku trku s nekim preprekama. Okej, uzeo sam checkpoint, da li mi treba zaleti, jao, Šone, pojedeti još jednu kaškicu. Okej, brate, znači evo ga, uzeo sam još jednu kaškicu i spreman sam da probam, bože pomozi. Oja! Okej, brate, znači ovaj put ćemo da provirimo i šta sam ja, Einstein, da dole uletim. Šta sam, ajme reći šta sam. Kad bi još znao gdje treba, bilo bi super. Okej, brate, ja mislim da sam skontu gdje treba da se ide, tako da youtuberi... Ajmo, op! Toma, šta ti je, bola, šta ti je? Okej, evo ga, checkpoint. Ovdje pada, meni se čini isto ništa, brate. Ajmo sad, bože pomozi. Jesam vam rekao? Okej, brate, znači rekao sam ja vama da ću ovdje past, imao sam neki osjećaj, imam neki osjećaj da ću ovdje da zaglavim isto ništa, ali nema veze, tu smo. Dobar sam. Joj, dobar. Okej, evo nas, krećemo ponovo, nemoj Šone pas, nemoj majke. Bote sunce, ne mogu da uhvatim checkpoint. Okej, brate, ja sam spreman. Okej, brate, ajde sad Šone da uspiješ, ajde molim te, ajde molim te. Ajde u pičku svoje materine. Okej, ljudi, znači moram nekako naći taktiku da se popnim. Kad pređem onda ću pojesti ovu, znači za sad imam jednu kaškicu, tako da ajde molim te, brate, ovo je nemoguće s ovim motorom da se pređe, garantujemo. Nema pičke, brate, nema pičke. Brate, znači za sad imam dvije kaškice sigurne, znači sigurne dvije kaškice. Alo, jebem li te u usta 3 kaškice, alo. Znači, brate, za sad imam 3 kaškice, kad prijeđem gore imam 3 kaškice, ako i prijeđem. Ej, brate, ne može ovo, ne može. E, okej, brate, u ovom slučaju mora se naći drugo rješenje i jaj, nema drugog rješenja, brate. Ne mogu se ja nikako drugačije popiti gore. I jebala te 4. kaškica. Brate, 4 kaškice imam, 4 kaškice. Znači, neću ja uspjeti s ovim motorom ni prijeću. Vidi gdje je checkpoint. 4 ili 5 kaškica imam, pa znači ja trebam još jednu čašu donijeti ovdje s ovom smjesom. Ajde u pičku svoje materine. Jao, prešao sam. I to bože. Ajmo, znači ovako. O, jebe. Joj. Joj. Ajja. Imam još, ako se ne varam, 1 ili 2. Ali aj 2 ćemo. Valjda, aj. E, nije ovo toliko, bog zna šta, ni ružna. Aj joj. Aj nije kurac, aj. Okej, brate. Brate, ajde što sam rekao da neću nikad više probati ovo, već mi se čini da više nikad neću probati ovu kombinaciju. Okej, brate, nastavljamo. Okej, evo nas ovdje, ma super, kupimo checkpointe, znači super sve, ajmo dalje. I joj, pokupio checkpoint, znači važi se. Okej, brate, znači evo nas, jebeno snimam već negdje oko 16 minuta, ja to kad katujem sve. Ovo nema pičke da prijeđi. Evo je, još nova 1 kaškica. Čini se meni youtuber da bi ja mogu ovdje da zaglavim. Dobro ste me čuli. I to dobro da zaglavim. Okej, brate, uzimamo novu kaškicu. Pokupi ga. Jebem li ti mamu. Okej, brate, znači nekom mi je zazvonio, tako da youtuberi, evo ga, znači bio sam pao, tako da. Ja sam ovo, toliko sam se ovog najeo da ja ne moram večeras, znači, ali bukvalno. Preć, to ljudino, to. Jaj, bože. Okej, brate, nova kaškica. Fino, Šone, uzmi zaleta, brate, uzmi zaleta. Bravo, Šone. Bravo, kenguru. Bravo, kenguru. To, bože, to. Okej, youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja sam nam da ste uživili, ako jeste obavezno ostavite like, ako niste obavezno ostavite like i brate, ajmo na ovom klipu 400+ lajkova. To bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Šone.